gradonačelniče, cijene vrtića su jedno od predizbornih obećanja. Što gradska vlast radi na održanju tog obećanja? Evo, mi ćemo danas napraviti sastanak sa svim vrtićima iz jednog privatnog vrtića, dakle i gradski vrtići i svi ostali privatni vrtići, osim vrtića koji je najavio poskupljenje. Dakle, osobno smatram da to nije bio korektan potez. Mi smo najavljivali smanjenje vrtića i svi mediji su prenijeli da će vrtići sniženje ići dolje, dakle sa 1.1. U međuvremenu, kako smo radili analizu vrtića, ustanovili smo određene anomalije koje se pojavljaju vezano za gradsko sufinanciranje i općenito stanje u vrtićima na području grada Bjelovara. Prvo smo sređivanje stanja, ja bih to tako rekao, i uvođenje reda napravili sa gradskim vrtićima grada Bjelovara. Planiramo to napraviti sa svim ostalim vrtićima koji su nam partneri. Danas smo sazvali sastanak sa svim vrtićima u gradu Bjelovaru, izuzev sa vrtićem koji je najavio poskupljenje. Naime, mi prvo razgovaramo sa partnerima, a onda ćemo razgovarati sa onima s kojima trebamo očito redefinirati naše partnerstvo. Dakle, ja mogu već sada najaviti, sukladno preliminarnim nekakvim našim analizama, da će cijene vrtića sa 1.1.2018. godine ići na najvišu razinu, dakle će biti 600 kuna. Osobno smatram, kao što ste, sjećate se, u izbornoj kampanji smo rekli da ćemo smanjivati taj iznos na 500 kuna, mi se trebamo pronaći sredstva u proračunu tijekom 2018. godine kako bismo još dodatno snizili cijenu vrtića. Ja sam u izbornoj kampanji, osim smanjivanja cijena vrtića, najavio i uvođenje reda, ne samo u vrtiće, već u sve institucije grada Bjelovara. Vidjeli smo koliko je afera bila vezanih za lažne diplome. Evo, sada već mogu reći da privodimo taj proces kraju. Pronašli smo, kao što znate, u javnoj vatrogasnoj postrojbi određeni niz anomalija, imali smo u gradskoj upravi dvije osobe s diplomama, dakle mi uvodimo red. Možda se je neko osjetio upravo zbog toga određeni strah, ja se nadam da nije, nema potrebe za tim, međutim, definitivno tvrdim, odgovorno sam prema građanima grada Bjelovara, da što se tiče vrtića, cijena će ići dolje, ali će isto tako morati se posložiti malo stanje po pitanju reda. Želim biti odgovoran i transparentan prema građanima grada Bjelovara i želim biti odgovoran za svaku kunu koja iz gradskog proračuna iziđe prema van. Dakle, vrtići sniženje da, ali uvesti red i biti transparentan prema građanima.